Dragi moji, evo, dobrodošli u još jedan video. Danas čekamo tu novu utakmicu Hajduka, naravno, ali nekako se ne stišavaju dojmovi od tog teškog poraza koji smo doživjeli protiv Rijeke na Rujevici, stvarno 5:0, naravno da još uvijek imate i nekih medijskih natpisa i sve vezano za to. Ja bi se htio osvrnuti na onaj pretprošli video vezano za Livaju, što sam bio ja izjavio osobno da podržavam Livaju i to mnogi od vas su me nekako htjeli demantirati u mom mišljenju i apsolutno cijenim što ste vi to iznijeli na taj način, zato i jesmo tu da komentiramo i između ostaloga zato i radimo ovakva videa čisto da iznesemo te neka svoja stajališta i šta god možemo napraviti po tom pitanju da komentiramo. Nažalost, ne možemo biti zajedno svi u istoj prostoriji, ali evo, možemo ovako nekako se iskomentirati dole ispod u komentarima. Mnogi od vas naravno nisu podržali što je Marko Livaja to napravio, navodno napravio. Ne možemo mi uopće znati je li se to baš na taj način dogodilo. Moramo uzeti jednu stranu, a to je što je trener Garcia izjavio i ostaćemo na tome. Znači, fokusirat ćemo se isključivo na isključivo ćemo se fokusirati na tu izjavu trenera Hajduka, što ja ne podržavam. Iz jednog razloga, i tu ću se čak i složiti sa gospodinom Joškom Jeličićem koji je bio izjavio u emisiji nakon utakmica, nakon svega, gdje je rekao, parafraziran nije sada točno od riječi do riječi, pošto se on nekako nadovezao na cjelokupnu situaciju oko Hajduka. Rekao je da smatra da to treba takve stvari ostaviti u slačionici i da se to jednostavno nekako ne treba iznositi prema van. Na neki način to je kao, ajmo reći, prljavi veš koji imamo i sada na taj način nekako to otkrivati, je li možda, koji je motiv iza toga, ne možemo jednostavno znati. Neusporedivo nekako podsjeća to na situaciju Gattusa, kako je on to znao iznositi te neke stvari, pa znate da je to bilo sa Perišićem, kako je on to sve iskomunicirao, pa nekako mene barem podsjeća na takvu situaciju gdje nije to dobro iskomunicirano, ali ne možemo mi uspoređivati Ivana Perišića i Marka Livaju odmah u startu, da se ogradim, da ne bi sad bilo da ja uspoređujem njih dvojicu, nemoguće je usporediti njih dvojicu po doprinosu što se tiče u Hajduku. Moram istaknuti stvarno da, kao što sam rekao, da se slažem sa Jeličićem, da to stvarno ne treba iznositi prema van, jer po meni, a vjerovatno i po njemu, se stvara ta neka negativna atmosfera oko kluba dodatno. Znači, izgubili smo i onako 5:0 i sada izdvajati ili možda tražiti, to nekako meni djeluje kao da on traži krivce u nekom drugome, pa da je između ostaloga spomenuo i Livaju, da nije ulazio unutra i to sve, da je rekao na taj način, to se jednostavno ne hendla na takav način. Mogao je nekako, pošto je na pres konferenciji rekao da Livaja još uvijek nije spreman, i to da se jednostavno osjetilo, ne znam, da na zagrijavanju prije utakmice jednostavno se nije osjećao baš najbolje, i onda smo ja u suradnji sa svojim stručnim stožerom zapravo smo odlučili da nećemo riskirati sa Livajom. Rezultat je već bio takav kakav je. Tu će nekako on fokusirati više neki gnjev na njega, više će biti on pod paljbom i to, ali da se na neki način on ide tako opravdavati zašto ga nije ubacio, ili nije mi jednostavno to. Nije mi to način da moraš baš tako
popljuvati. Meni je to pljuvanje najboljeg igrača i vi znate da sam ja iznio svoje mišljenje da ja apsolutno stojim iza Livaje, jer meni je to na neki način jedna velika poruka ne treneru, ne stručnom stožeru. Ja pretpostavljam da se njih dvojica jako cijene, da se razumijem. Ali smatram da je Livaja na neki određeni način, osim što znamo kakav je, znamo da on je i vruća glava i to sve, ali mislim da je tu bila neka veća poruka igračima, a ne tome je li on cijeni stručni stožer, je li on cijeni trenera i tako. Da on ne cijeni, on možda ne bi ni igrao, on bi možda tražio transfer odmah prilikom njegovog dolaska. Ok, mogu se sada tu povlačiti neke paralele koje su bile dok je Ivan Leko bio, ali drukčije jednostavno diše momčad pod Ivanom Lekom što je prije bilo, sada pod Garcijom, a i drukčije je disala nekako pod Gennarom Gattusom. Ovo sve kad uzmemo u obzir, ja smatram da najviše dobro diše momčad pod Garcijom. Poraz je stvarno, nema dalje od toga. Ne može se uopće ništa oprati po tom pitanju da sad mi opravdavamo, ne znam, utakmica nije dobro postavljena, utakmica nije dobro pripremljena, je li se trebalo ići, je li vjetar kriv, nije vjetar kriv, to su priče za malu djecu. Ali u ovim situacijama trebaš imati najbolje svoje na terenu i ok, dogodio se ovaj poraz, ali ovaj poraz puno veću može pouku izvući za sve nas, a to ja ću pokušati staviti u 2 točke. Prvo, točka 1, moraš nastupati sa svojim najboljim igračima. Sad tu ću staviti točku 2. To je točka 2. Najbolji igrač mora ti biti koliko god da smatraš da bi mogao obnoviti svoju ozljedu i izdibivati duže, onda ga nemoj forsirati. Ali ako je on na nekoj optimalnoj razini, 70%, sve ispod 70% nije dobro. Znači 70, 80, 90% da je on pripremljen, to može igrač sam procijeniti. Trebaš ga uvoditi unutra. Nećeš ti degradirati ni drugog igrača koji su iznjedrili ovu situaciju bez Livaje, nećeš ga degradirati. Bilo koga. Da li je to u pitanju, će li, ne znam, Almena završi na klupi, Šego na klupi, Rebić na klupi, nebitno. Nećeš ih degradirati. Stavljaš najbolje igrače i oni su svi svjesni da je Livaja najbolji igrač i da on njima treba. Procjena je bila da treba ići sa ovom momčadi koja je već do sada uspjela pobjeđivati, odnosno napravila niz bez poraza. Tako da to je ta prva točka o kojoj govorim, bez obzira kako ti si uspio stajati u prvenstvu i to, ne možeš se samo na to osloniti i odbaciti neke stvari koje imaš u svojoj momčadi. Da je to u pitanju, ne znam, neki mlađi igrač, pa moguće je da će biti neke oscilacije u igri, ok, onda ne stavljaš ga i to, ali u pitanju je najbolji tvoj igrač i sada ajmo pogledati sve klubove koji imaju tako neke velike igrače, ne govorim sada, na primjer, ne znam, Liverpool, pošto ima više pojedinaca, ali tu se, na primjer, Salah izdvaja, ali ima koga zamijeniti. Ali, na primjer, u napadu Citya, ne znam, Haaland. Puno više će i lakše on trpati nego neki drugi napadač. Ne mogu se sada baš sjetiti nekih dobrih primjera što se tiče kluba, da toliko, na primjer, ovisi klub o jednome igraču, ali razumijete što želim reći. Tako da veoma nam je važno da i sam trener shvati poruku da ne može bez najboljega igrača ići, a ono najbitnije od svega da stvarno u javnosti tako neke stvari ne trebaju se prezentirati na takav način.
puno veći će gnjev izazvati, što zapravo i na neki način je. Punit će se bez veze novinski stupci i to nije rješenje. Rješenje je u tome da sve držiš kod sebe i da ne istupaš na takav način. Ima se PR služba i PR služba treba raditi i sa igračima, i sa stručnim stožerom, i sa trenerom, i sa ovim sportskim sektorom, i sa predsjednikom na kraju krajeva, na koji način se treba nešto istupiti. Ovo djeluje kao da nije se jednostavno usuglasilo sve što mi imamo i ne bi se takve stvari trebale događati u budućnosti. Trebamo sve držati u svojoj kući, odnosno u slačionici među 50 ljudi, što je, u to ubrajam stručni stožer, igrače, juniore, sportskih direktora i Rakitića i tako sve ostaje tu negdje cifra otprilike, možda sam i pogriješio, nebitno. Ali razumijete šta sam htio sa ovim reći i koje je zapravo moje mišljenje. Ja bih naravno volio čuti vaše mišljenje, kako ste vi vidjeli ovu temu, kako vi to vidite. Pišite slobodno u komentarima, ja ću se potruditi svakome od vas odgovoriti. A evo, do sljedećeg videa vidimo se i uživajte.